Konkretno, hijamu koristimo ili wet cupping za tretmane u smislu liječenja naših pacijenata. Jer hijama zaista je efikasan sistem liječenja, zato što prvenstveno resetuje imunni sistem, druga stvar djeluje benefitno za različite druge sisteme kao što je endokrini sistem i djeluje detoksicirajući. Tako da prvenstveno kada tretiramo i radimo hijamu, mi kod naših pacijenata posebno prilagođavamo svaku kupicu i nastojimo da dobijemo medicinski efekat. Da dobijemo upravo taj željeni efekat koji nam treba kada liječimo pacijenta. Naprimjer, nastojimo uvijek da pravimo poseban protokol za pacijente koji rade hijamu, odnosno koji imaju određenih zdravstvenih izazova, naprimjer ako je pritisak problem ili Hashimoto, odnosno hipotiroza, posebne tačke ćemo targetirati i uz to naravno pratimo stanje pacijenta, što je jako bitno. Veoma bitna stvar također jeste da uvijek radite hijamu kod medicinski obučenih osoba. Nemojte, molim vas, raditi hijamu kod osoba koje nisu medicinski obrazovane iz razloga zato što možete imati kontraefekata u smislu vašeg zdravstvenog stanja. Jer jako puno faktora igra ulogu kako će vaše tijelo reagovati na samu hijamu, kao i na bilo koji drugi medicinski tretman.